službeno. Evo, dobra večer svima, sve vas pozdravljam, znam da me slušate iz više zemalja. Moje ime je Balint, kao što vidite, onaj sa lijeve strane na slici, a onaj sa desne strane je prvi čovjek kompanije Unitski. Meni je pripala osobita čast da sam ga imao prilike upoznati, porazgovarati dvije, tri rečenice i... Uh, možda ćete imati malo nekome biti čudno što stavljamo i naše slike, osobne slike u prezentaciju, ali ja nekako smatram da je to u redu, da oni koji prvi puta slušaju ili koji još imaju neku dozu sumnje, da ipak vide da je to realni projekt, da je to stvarnost, da smo bili u ekotehnoparku u Bjelorusiji i evo igrom uh, slučaja, ja sam sada bio na jednoj većoj turneji, Obišli smo Srbiju, Bosnu i Hercegovinu, Sloveniju i evo, Hrvatsku do Splita, tako da i prošli tijan nismo mogli održati. Pretprošli je Kristijan držao, svi ste ga hvalili, tako onda ćemo ga stavljati ponovo. A zadnji put mene ste slušali još dok smo Kristijan i ja zajedno iz Minska uspjeli smo evo, u takvim uvjetima isto održati jednu web konferenciju. Oni koji me slušaju, inače sam iz Bilja, kraj Osijeka, znaju da ja ne volim jako službene webinare, dakle, slobodno ako budete imali pitanja, slobodno možete tu pisati i vašim sponzorima, tako da nije nikakav problem. Ono što, e, još nekoliko riječi o Minsku, što je mene oduševilo je da sam dobio potvrdu onoga zašto smo bili tamo, dakle ja sam znao već da je to tako ozbiljan projekt, zato sam i zadnjih godinu i nešto e, posvetio u Skyway, i e, kako sam počeo Amway e, prije 24 godine, e, znam reći sad u zadnje vrijeme, volio bi i završiti, karijeru sa Skywayem, a današnje informacije će samo i potvrditi to. Pošto imamo i danas novih ljudi, ozbiljnih ljudi koji slušaju ovaj webinar, do 21 sat namjeravam završiti. Kao što sam rekao, snimit ćemo ovaj webinar i bit će na YouTube kanalu za dan-dva da krenemo sa ovom prezentacijom. Dakle, predstavit ću vam prezentaciju skyway koju stalno dorađujemo. U početku smo imali samo neke slike, sad već imamo dosta videomaterijala i sve više slika zamjenjujemo sa kompjuteriziranim slikama, zamjenjujemo sa pravim original slikama koje smo evo i mi sami uspjeli slikati u Eko Parku, a i e, svaki dan nam serviraju iz kompanije, jer vi znate da ovaj e, Posao se radi u gotovo svakoj zemlji u svijetu osim u izuzetnim nekim zemljama gdje je to zakonom drugačije propisano. I u nekim zemljama gdje Skyway ima ugovor, na primjer Australija, Kanada, Bjelorusija, Indija gdje ima puno ciljanih projekata. I onda je dogovoreno da Skyway tamo što se tiče osnivačkih dionica neće primati investicije, zato su neke zemlje ne zabranjene, nego jednostavno takav je ugovor i Skyway se mora držati što se toga tiče. Međutim, to će se vrlo brzo promijeniti, jer već od 9. mjeseca ove godine kreće prvi ciljani projekt u Mongoliji, a ciljani projekt naravno može svaki stanovnik ove zemlje prihvatiti, odnosno investirati tako da to će isto veoma brzo i proći u drugom dijelu ćemo pokazati, dati još neke informacije pokazat ćemo vam i kompenzacijski plan Pokazat ćem vam koje pakete imamo brojeve dionica koje se mogu još uvijek kupiti po veoma atraktivnim diskotnim cijenama. Tako da mislim da će završiti evo, do 21 sat sve te informacije. Naravno informacije uvijek možete čitati na našoj Facebook grupi. Oni koji su dali svoju e-mail adresu svojim sponzorima ili su na mojoj listi dobivaju i e, mailing, na mailing listi dobivaju informacije i naravno offline seminarima e, koje smo održali sada protekla dva tjedna Osijek, Novi Sad, Zagreb, Gradiška, Banja Luka, e, Ljubljana i Split, a e, ovaj mjesec e, sljedeći tjedan, odnosno u četvrtak namjeravamo u Beogradu i onda još početkom osmog mjeseca prije promjene diskonta i u subotici jedan takav seminar napraviti. Tako da svi ljudi koji su zainteresirani mogu doći, evo ja se trudim putovati i po ovoj vrućini koliko mogu da ljudi dobiju informacije. Naravno ovi webinari su svima dostupni po ovim vrućinama to je jedno od najboljih e, e, mogućnosti za predaju informacije. No, evo, malo sam e, odužio i ovaj uvod. E, što je Skyway, kako funkcionira. Naravno, prvi čovjek kompanije Anatolij eduardović Unicki kojega smo imali prilike sada i u Ekotekno parku poznati, slušati, odgovaruje na pitanja i drugi dan 2. sedmog na velikom seminaru za Skyway Capital, samo za nas, skoro odnosno preko 600 ljudi je bilo i tamo smo isto dobili nekoliko informacija i od njega. On je Vlasnik više od 140 patenata koje upotrebljava u ovoj tehnologiji. Već prije 30 godina, odnosno 39 godina radi na ovom projektu, a prije 30 godina je dao neke informacije koje se evo tek danas grade. Tako da on je stvarno jedan veliki čovjek i najveći aplauz je dobio na onome seminaru. 18 monografija i preko 200 znanstvenih radova, a inače je projektant visokogradnje i diplomiranji inženjer prometa i prijevoza. <gled> Tako da o njemu možemo puno toga govoriti. Jedna od najvažnijih stvari da je dobio, odnosno on i njegova kompanija, tri zlatne kočije i to je jedna jako važna diploma. Rusija je pokrenula ovo to je nagrada za najbolju inovaciju, tehnološku inovaciju godine. Sada već 80 zemalja se daje ova inovacija, dakle, Skyway je tri puta dobio, primio tu nagradu i odmah nakon ekoteknoparka, nakon predstavljanja, oni su išli podići tu nagradu. Ono što su dobili prije otvaranja ekoteknoparka, to je certifikat o sigurnosti prometovanja, iako je Rusija već ranije, još prošle godine, dala zeleno svjetlo, znači izglasala je u parlamentu, da prihvaća legitiman način prijevoza Skyway. I to Rusi kad reklamiraju, naravno Skyway, to im je prva stvar koju stave da tako kažem šatrovački pod nos novom čovjeku, da vide da je to prihvaćeno. Ovaj certifikat ISO 9001, to vrijedi za čitav svijet, naravno u pojedinim zemljama će to ili prihvatiti, ili još jednom testirati i provjeriti kao što i to Hrvatska radi, ali uglavnom, evo znate da Hrvatska sve, sve što je Njemačka odobrila, to odobrava i Hrvatska el, ili Slovenija, pa onda ide Hrvatska i tako dalje, to je normalno ali ovo je što se tiče sigurnosti. Četiri i pol mjeseca su radili za ovaj certifikat, odnosno vršile su se provjere i ispitivanja sva moguća, znači na, sa više, više stručnjaka koji su to provjeravali. Tako da je to stvarno danas evo prihvaćeno i što se tiče sigurnosti jako važno. Zašto Skyway treba državama, nekim zemljama, investitorima? Prvo zato što je jeftiniji način prijevoza u odnosu na klasičnu željeznicu, znači u pola cijene se može izgraditi, a kudi kamo brže od ostalih konkurencijskih vlakova i drugih načina prijevoza kao što je zračni promet. Jel? Brzi je povrat uloženog, samo pola sredstava je potrebno za održavanje i to je interesantno svim investitorima, tako da su Indija, onda Ujedinjeni Arabski Emirati, oni su sve sa privatnim investitorima riješili ciljane projekte koje su potpisali sa Skywayom. Puno je brže brži način prijevoza nego klasična željeznica znači ne samo što se tiče brzine van grada do 500 km nego će to biti puno bolje i organizirano a vi znate željeznički promet e, dosta je zastario hrvatskoj je to e, jako e, loše organizirano i mora se nekada vlak čekati da ne znam prođe drugi vlak. U našem slučaju to nikada neće biti jer jedna pruga ide u jednom pravcu, a druga u drugom pravcu, tako da se može jako brzo to organizirati i prevesti. Potpuno neovisan o vremenskim uvjetima, možemo čitave godine koristiti, dakle i kad pada kiša i led i kad je su jako velike vrućine. Mi smo sad u Minsku mogli vidjeti sva ta vozila su opremljena klima uređajem. imaju ta i zatamljena stakla, tako da je ugodno putovati sa njima. Može se koristiti u pustinjama, evo Emirati, Izrael, pa vruće zemlje poput Indije će to već za u skoro vrijeme početi koristiti, a za velike hladnoće u Sibiru su već testirali, pa čak i Bjelorusija možemo reći da, da, su, da, je, da je hladan e, kraj, jer kad smo mi bili, bilo je 15 stupnjeva i košulja dugih rukava i onaj ona i šuškavac, vjetrovka, e, nije nam bilo uopće toplo, je, a prvi sedm je bio. Uvale mora, razne planine, kanjoni, rijeka, znači svugdje može ići, a ono što je jedinstveno, u odnosu na druge, druge vrste prijevoza da se pokreće sa obnovljivim izvorima energije i tu stoji je već čvrsto iza toga dakle oni apsolutno ne žele koristiti ni litru benzina ni dizela ni plina dakle električnom energijom Četiri vjetroelektrane, dvije, tri, četiri solarne elektrane će biti postavljene na stupove koje će proizvoditi električnu energiju i pogoniti ova vozila. Potpuno znači ekološki i tihi su 60-65 decibela i nije na zadnjem mjestu što znam uvijek reći je sigurnost. Trenutno je ovo najsigurniji način prijevoza, znači ne može pasti sa ne znam 5-10 tisuća kilometara ne može se sudariti sa drugim vozilom, udariti neku životinju ili osobu ili udariti se sa istim vozilom. Dakle, što se toga tiče, to je apsolutno sigurno. Imamo tri osnovne vrste prijevoza, a to su gradski teretni i van gradova za velike brzine. E, gradskih imamo nekoliko. E, Unibike je konstruiran za jednu, dvije ili tri osobu. Najčešće će biti za dvije osobe. To je ono što smo mogli i vidjeti u toku vožnje. Evo to ovako izgleda u stvarnosti. Još samo da Vimeo. I njemu treba malo učiniti. Kad se bude pokrenio, onda ćemo se vratiti. Dakle, za dvije osobe možete kontrolirati unutri i pravoj vožnji usporeno da možemo displayu, snimati da da, onda ima možda Danas je prvi sedmi uvijek 2017. Marina Gorka, energiju Park. Koliko ste proizveli energije, koliko ste spasili planetu, uštenili CO2, koliko ste kalorija izgubili, dakle, moguće su vježbe. Sjedala će biti e, opremljena sa najmodernijim masažerima tako da će biti interesantno e, za prijevoz znači Evo, ovako izgleda osoba, kišnija, kad pada kiša. E, za razgledavanje grada za e, biće za parkove prirode nacionalne parkove dakle svugdje se može koristiti Unibus će biti zamjena za taksi vozila za tramvaje e, trolejbuse, šinobuse e, znači gradske autobuse od 14 pa do 168 osoba, a gradski promet će biti uglavnom baziran do razdaljine 200 km. Neću nešto ovaj kasnično vidjeti. Zatim imamo teretni program ili Unicard to je za prijevoz sitnog materijala za specijalne e, da vidimo ti njega. E, u je vožnji, usporeno da možemo čljivo, kako snimati. Jedan za, e, sitne Danas je prvi sedmi 2017. Sami, Marina gori, Gorka. ekotekno znači, Tehno ovom dijelu se može otvoriti i u toku vožnje on može isipati e, recimo šljuna, reči, bude no. Brzina je do 150 km, razdaljina neograničena. E, može Evo se, ovako izgleda kad pada 200 milijuna tona godišnje po jednoj traci prevesti. Tako da se po tome može ovaj izračunati. I ono što je najatraktivnije za velike brzine, Unispeed, koji će povezivati gradove, države, kontinente 500 km na sat i također razdaljina neograničena. U gradskom prometu će biti izgrađeni na visini od 3,5 do 15 metara, a van grada od 15 do 35 metara visine. To je rađeno iz više razloga, prvo radi sigurnosti, drugo radi potrošnje energije, jer aerodinamika je toliko manja jer nije dolje na tlu. I e, ima niz prednosti, a pogotovo u gradu zato što neće zagušivati promet <gled> Niz tehnoloških rješenja ima SkyWay. Jedan su kotači. E, ove dvije sličice gore možete vidjeti. To je e, kotač u izvornoj veličini, znači automatski i elektromotor. Tako da on će se e, opskrbljivati sa električnom energijom preko tračnica i na taj način znači veoma malo energije troši i vrlo su trajni. Mogli ste vidjeti ako ste pratili malo video na YouTube su objavili sada kako proizvode te kotače 2 nanometra preciznosti tako da vjerujem da će biti izuzetno trajni i u Minsku imaju e, tvornicu malo serijsku proizvodnju e, gdje mogu iz, e, sa 3D printerima isto određene dijelove e, proizvesti. <coughs> Same šine su konstruirane da budu izuzetno glatke, precizne, čelična glava, u sredini je betonska masa povezana sa gumom, Ova desna je prava slika e, promjera što sam ja slikao sada gori u Minsku, i 260 čeličnih sajli koji osiguravaju čvrstinu i dugotrajnost ovih šina od 50 do 100 godina će se moći koristiti. Jedno od tehnoloških rješenja je što na jednoj pruzi će dolje moći ići unibus i recimo unitrak, Unibike, a iznad gore ide Unispeed sa najvećom brzinom. Upravo takva jedna pruga se sada gradi u parku. Evo vidite, uopće ne narušava izgled, izgleda lijepo, elegantno, svi se čude kako može na takvoj pruzi postići 500 km na sat, pa to je isto kao da je i na tlu, samo je povišeno i radi sigurnosti i radi ostalih karakteristika koje smo već naveli. Ovo je recimo izvedba od 42 mjesta, ali isto je brzina do 500 km na sat. Zatim Unibus koji za 42 mjesta omogućuje ulaženje i izlaženje sa invalidskim kolicima i Unibike to je prva slika, inače povisna slika u Ekotehnoparku još prošle godine u 11. mjesecu. Evo kako izgleda ta konstrukcija, rekao sam da ćete vidjeti neke naše slike u prezentaciji, dakle, visoko je i Unibus ne možete ga vi ni dohvatiti, morali bi se popeti na ljestve, ali naravno u gradovima i tamo gdje se budu radili ciljani projekti, će to raditi još i više, jer ovdje u, Eko Tehno Parku je sasvim dovoljno što se tiče sigurnosti da bude jel, ova visina. Po mojoj procjeni to je neki, evo ja sam 1,75 neki 8-9 metara možda visina. Evo ovo su postavili nakon kada smo mi već otišli iz ekoteknoparka tu možete vidjeti dvije solarne elektrane i jednu malo malu vjetroelektranu. Ovo je čisto ovako simbolički, ali ima tu i više raznih izvedenica. još će se odlučivati koje vjetroelektrane će stavljati gore. Ali uglavnom 30 do 35% električne energije će biti dovoljno što bude sam sistem proizveo za sebe, tako da će imati viška koji će moći podijeliti sa lokalnim stanovništvom ili za neke specijalne namjene. Evo jedna slika okretište, kako su napravili, to su isto mnogi ovaj pitali, to je još bilo onda u izgradnji. I jedne stanice koja povezuje e, Unibus, recimo oni dovoze i odvoze putnike, rekli smo do 150 km na sat, a u, na ovoj stanici se pojavljuje i Unispeed koji odvozi te putnike dalje u druge gradove. Naravno tu su liftovi ili stepenice gdje se može popeti gore i čekaonice gdje čekate za sljedeći ovaj smjer. Što se tiče teretnog prometa, imamo 16 izvedenica koji su spremni za proizvodnju. Jedno je koje ovdje vidite je za europalete, onaj prošli u živo što smo vidjeli, ta je za rasuti teret. Dakle, dvije europalete stanu i linijski prijevoz, tako da, evo još jedno sa druge strane, kako će se to utovarivati i istovariti i već mogu ova vozila putovati na drugi kraj zemlje recimo do vladivostoka inače za teretni program u ekotehnom još nije potpuno završena pruga ali vidite ovdje ova pojačanja tako da isto mogu izdržati velike terete jer tu će se puno više tereta u odnosu na putnički promet prevoziti tako da će raditi ove vrste Ali naravno opet po specijalno namjeni narudžbi uvijek se može staviti i slabija konstrukcija ali ovo je baš ona pojačana konstrukcija no evo još jednom slike iz eko parka za teretni program a ovo Možemo vidjeti, to je napravljena stanica u ekoparku, dakle, to je sa 14 mjesta, dva sjedeća i 12 stajača mjesta, i tu putnici mogu ulaziti, izlaziti, i ovo služi za prijevoz delegacija, znači, posjetiteljima ekoparka. Evo, Kristjan je lijepo sjeo, znači, ova dva sjedeća mjesta, vidi se kako je gore iznad stavljan jedan display gdje će se dobivati određene informacije <gled> i klima uređaj to se sad ne vidi na ovoj slici jel, gdje će hladiti ili grijati naravno putnike. Inače i unibusom će se ljudi u gradu voziti 5 do 10 minuta najduže, 15 recimo ako ide na drugi kraj grada jer stvarno će to biti veoma brzi prijevoz, puno brži od metroa jedan unibike koji smo slikali sa dva sjedeća mjesta i unutrašnjost dakle kako možemo sjediti evo ovdje možete vidjeti znači isto taj display naravno i wifi će biti isto unutri opravljen dakle ovo su vozila koja su znači, vozila današnjice, znači da čovjek koji se vozi ima sve moguće potrebe, neće sada raditi nešto što ljudima nije potrebno ili nešto što je zastjarelo. Ovo su ideje, pored rijeka, nacionalnim parkovima se može izgraditi. Evo baš mi susjeda jučer zaustavila na ulici, pita kada ćemo to izgraditi ovdje kod nas u kopačkom ritu ona je oduševljena s ovim načinom vožnje i jedva čeka da realiziramo pa evo radit ćemo na tome da što prije imamo i mi na ovim našim prostorima jednu, jednu takvu trasu Dakle, ovdje možete vidjeti kako juni busevi jure 120 će, km na sat će biti e, normalan režim vožnje, ali ako je potrebno i do 150 mogu ovaj, potjerati, dok ostali dolje u gužvi čekaju, možda se desio neki prometni kolaps, nesreća ili nešto, dakle moraju svi čekati dok se to ne raščisti. Ovo je jedan od projekata koji gospodin Junicki ima, a to su takozvane brze luke koje se mogu u roku 3 mjeseca izgraditi i povezati jedan otok koji možda proizvodi neku sirovinu, neku robu, ima možda na otoku plantaža, možda ima rudnika, a nemoguće je to odvesti ili jako teško jer veliki brodovi ne mogu doći. Evo rješenja za nekoliko velikih teretnjaka do 35 metara u dubinu mogu, dakle mogu se povezati i otoci koji su bliže i, a razdaljina, jel, nema ograničenja. Ovo je meni fantastična slika, jer pokazuje mogućnost kako na jednoj izgrađenoj, urbanoj sredini, gdje tako reći, što bi rekli, ne možete Ašov zabiti, a imamo, znači, unibus koji može, možete se voziti znači, i razgledavati, recimo, ovu prekrasnu rijeku. Jedan od najvećih projekata koje je gospodin Junicki već počeo potpisivati u Emiratima, nadam se uskoro i u Indiji. Indija je naručila 109 linearnih gradova, pametnih gradova. Sad su napravili jedan veliki sajam u Indiji da privuku kompanije koje će raditi te pametne gradove. Evo vidite, dakle, zgrada jedna na otoku, jedna na obali, povezana sa unibusevima, a pravi pametni grad će izgledati ovako, tako da je Indija odlučila u svojoj vladi da izgradi 109 takih gradova, i ovo će biti ogromni projekti, znači zgrade, dolje će biti okućnice, kuće, Dakle, možete birati gdje želite živjeti, a naravno ovo će biti sve zeleno kao da ste u prirodi, u šumi i ništa neće neće smjeti zagađivati zrak, a mislim da trenutno nijedna kompanija na svijetu ne može ponuditi pametni grad plus pametni i ekološki prijevoz, tako da je tu Skyway zasada jedno 15-20 godina u prednosti u odnosu na konkurenciju, a to je nama dovoljno da budemo najjači na svijetu i po mogućnosti da budemo najveća građevinska kompanija u svijetu. Inače Skyway je 2014. godine odlučio da osnuje jedan holding, izdali su dionice i podijelili su posao u 15 faza da pripreme sve do konačnog izlaska van na svjetsku burzu i u jednoj fazi... 20. do 23.9. to je čini mi se u sednoj fazi bilo, odlučili su se predstaviti svijetu. Evo, to je bilo na prvom njihovom predstavljanju u Berlinu na svjetskom inotrans sajmu na godinu 2018. svake dvije godine se održava, će ponovo biti i bila su glavna atrakcija prošle godine. Evo, ja sam to osobno slikao, bio sam tamo i tamo sam vidio da je stvarno ova kompanija razmišlja dugoročno i ima adute u rukavu sa kojim mogu ostvariti sve ono što žele. Nakon toga su se predstavili kod kuće, nakon nekoliko tjedana u Minsku, tu ih je posjetio i japanski konzul, ima YouTube video snimljen kako mu Junicki objašnjava, pa su otišli 33. u Džakartu, Indoneziju, evo ovdje desno dolje možete vidjeti Viktora Baburina, drugi čovjek kompanije, a ovaj sa leđa Aleksej Suhodojev, on je isto član upravnog odbora Skyway Capitala, e, Baburin je otvorio ured u Džakarti, tako da očekuju tamo jako mnogo posla, jer Indonezija, Vijetnam, Filipini, sve te azijske zemlje, Mnogoljudne zemlje imaju velike potrebe za ovakvim vrstama prijevoza i gradovima. Evo još uvijek jedna skica ekoparka gdje možemo bolje vidjeti. Znači, nalazi se 65 km od Minska u Bjelorusiji. Imate autocestu skroz do Marine Gorke i 35 hektara površine, to su dobili od bjeloruske vlade i tu su oni sagradili taj e, ekotehnopark, znači prezentacijski park i park za primanje raznih delegacija, čak razine ministarstava i predsjednika republika, odnosno država oni su djelomično otvorili u 11. mjesecu, a sada 1. 7. kad smo mi bili na svečanom otvorenju, do tada je preko 130 delegacija posjetilo park i oni su izuzetno ponosni na to jer nisu ni računali da će upravo u tom razdoblju potpisati ciljane projekte koji su bili u planu tamo u 14. 15. fazi. Dakle 35 hektara i još 16 km ravne trase za brzu prugu i naknadno su sada dobili još 22 km sa krivinama gdje mogu testirati brzine prvo na 300 kasnije na 500 km na sat. Ovo je ta stanica gdje smo pokazali one slike za Unibus. Ja iznad na drugom katu će biti stanica završena za Unispeed. To namjeravaju... Do kraja 2018 završiti i već u 8-9. mjesecu mislim da će krenuti izgradnja van ovoga parka. U sredini je ono okretište, znači za Unibike, baj, un trak isto testirao tu. I ovdje je ta trasa za teretni promet. Evo ovo je isto jedna povijesna slika. Dakle prvi dana kada su testirali još unibus, a ovaj čovjek je jedan od velikih investitora, on je milijun i pol dolara pri 16 godina već uplatio, investirao tako da je Unitski već tada imao određena sredstva, jer znamo da je Junicki sva svoje sredstva i sve firme što je imao, bio je milijunaš, investirao u Skyway u zadnjih 39 godina. Što se tiče ciljanih projekata, Australija planira izgraditi oko 40.000 km Skyway dionica, to je jedan projekt od 50 milijardi australijskih dolara. Gospodin Rod Hook, on je bio zadužen za Južnu Australiju, nešto kao ministar prometa i on je glavni pregovarač. Od 2012. godine već se s KVM imaju potpisan predugovor, rješavaju se papiri, evo sad su u Minsku izjavili da su papiri pred kraj, tako da uskoro očekuju i realizaciju, a prvi projekt će biti Flinders Univerzitet u gradu Adelaide. Koji će povezati grad i taj univerzitet. Ta, ti projekti su već potpuno i završeni. Dakle, samo se papirologija rješavala. Inače, delegacija Australije je službeno posjetila tri put, a Rothuk više puta, naravno e, Minsk, odnosno Marinu Gorku sada tamo primaju goste, tako da su i oni isto ispitali sigurnost. A vjerujem da će im ovaj isto certifikat isto još biti za poboljšanje svega toga. Republika Togo, direktor, oh, direktor, predsjednik Republike Togo je pozvao Viktora baburina. Tako da je evo on je to stavio na Facebook. Imam tu sliku. Znači, bio je službeno i tamo u Africi, tako da se i tamo isto rade pregovori. Što se tiče Turske, Turska je jedna od zemalja koja želi imati među prvima. Da li mene netko čuje? Dugo se nismo čuli. Da, dobro, evo, barem li Nikica, onda ću tebi samo pričati. A, ima i drugih, super. E, stavio sam ovdje link, pošto ste se javili da ste tu, niste zaspali, ja imam onako... E, a, svi, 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 super, čestitam. E, službeni link da imate, ovo iz Turske. Dakle, oni su izgradili jedan e, e, skijaški centar i ovdje ima... 5,3 km dionice koji su željeli povezati sa gradom i to je potpisan ciljani projekt. 10 milijuna dolara košta, 3 dolara će biti vožnja, u roku 3 godine će biti potpuno završeno i prosjek povrata investicije im je 5-6 godina. Međutim, ako 3 milijuna dolara čiste zarade budu imali godišnje, koliko je po izračunu, to znači da će za 3,5 godine imati povrat uloženog i to je fantastično. Tako da, evo, Turci isto žele među prvima imati. Već znamo da poslije Indije, Ujedinjene Arabske Emirati su za grad Abu Dhabi imamo i PDF projekt o tome e, za linearne gradove i naravno imaju i za brzu prugu, imaju i za gradski promet, nemamo detalje oko toga, ali uplatili su pola milijarde dolara već na Skyway račun, to je potvrđeno od strane Skywaya. U ovom trenutku Skyway ima preko milijardu dolara e, novaca što su im platili e, investitori za ciljane projekte. Grad Mogilev bili su dva puta, sad su bili nedavno ponovo, prije Ekoparka, izuzetno su zadovoljni sa projektom, znači već je pred kraj. Ako ste bili prije početka ovog webinara mogli ste i vidjeti kratki video. Imamo jedan još bolji video, to ćemo sljedeći puta staviti. Dakle, grad Mogilev ima strahovito puno poteškoća što se tiče prometa i oni žele riješiti tu gužu sa skyway -em. Prva tri ciljana projekta, već mislim da i vrapci znaju, ali oni koji su danas večeras prvi puta sa nama, naravno možda tek sada, 926 milijuna dolara, tri projekta između grada Ranči i Hazar Bag, u savezno države Jarkhand, to je inače ekonomski najjača država, u Indiji, Indija znamo da ima milijardu 300 milijuna ljudi, znači izuzetno i velika zemlja, izuzetno velika naseljenost. Oni su se pohvalili na, na svojim lokalnim internet stranicama i u novinama. Tisuću ljudi će zaposliti. tri godine će trajati gradnja za ove projekte i namiravaju još puno, puno projekata. Ovo je svečano potpisivanje u Indiji taj, oni kažu, trilateralni ugovor, doručak u Minsku sa predstavnicima Indije, ministar transporta Nitin Gadkari, to je ovaj sa junickom i Viktorom Baburinom, sa desna ruka od Juniskog i glavni pregovarač. Tu su izjavili da bi u 2018. godini željeli pokrenuti sa Skywayem oko 100 ciljanih projekata vrijednosti 10 milijuna, i više dolara. Naravno, pročulo se i do Dalaj Lame. Ova vijest, je Lama znamo da je veoma jedna od najpoznatijih ličnosti u svijetu. milioni i pol ljudi njega posjeti godišnje, a iz grada gdje mogu ljudi doći avionom do njegove rezidencije ima nekih 16 km zračne linije i je veoma nepristupačno i tu su potpisali ugovor vrijedan 30 milijuna dolara sa gradonačelnikom tog grada. Dakle njegova rezidencija će biti povezana i već 42 juni busa se izrađuju, dotjeruju pred kraj su proizvodnje u Minsku. Biće sastavljeni, rastavljeni i ponovo i poslani tamo u Indiju, tako da već u 8 mjesecu mislim da će ovo biti prvi ciljani projekt koji će se graditi. Znači sljedeći mjesec će već početi gradnja u njegovu rezidenciju. Evo to se ovdje nalazi, znači sjeverna Indija, južni Tibet, otprilike evo tu je na Google Maps možete potražiti upište samo dala i Lama rezidencija pa ćete vidjeti ime tog grada i sve jel? da ne ulazimo sada u detalje. Zašto su i Baborin krenuli u Indiju? Pa zato što oni koriste iz 20. godina vlakove, prevoze prevoz je izuzetno star a ljudi ljudi je sve više i više, tako da Indija zato i planira te smart city gradove izgraditi i imaju jako, jako velike potrebe. Više od 4,5 milijuna kilometara trebaju izgraditi moderne ceste, a vidite, Junicki je dobio jednu i diplomu, jedno priznanje, jer je na sajmu održao jedno predavanje o junitski linearnim gradovima. Zato se nadamo da će od onih 109 gradova nešto pripasti i Skyview. Ako bi samo 10 gradova pripalo, to bi nama jako puno značilo što se tiče i vrijednosti dionice, a naravno i dividende. Naravno i na zapad se ide. Ne znam da li ste čuli informaciju da je Kanada dala dozvolu za gradnju ekoparka i za dozvolu gradnje dionica. E, vjerujemo da će je SAD da je uskoro to učiniti. Jedna dionica iz Las Vegasa do Los Angelesa, oko 240 milja, tu sam uvijek greškom govorio, kilometara. Evo sad smo to ispravili. Autom se ide 5,5 sati, avionom 1 sat. A ja vjerujem da će to biti unutar jednog sata i što se tiče Unispeeda. A ono što je najinteresantnije, 51% ove dionice će biti u vlasništvu skyvea a sva električna energija koja se bude proizvela višak će se koristiti za ozelenjavanje površina. I tu će se graditi linearni gradovi. Ako to bude realizirano, ovo će biti najveći projekat Skyway-a za sada, veći čak i od Australije. Koje su još potrebe? Pa Rusija ima potrebe za 4,4 milijarde, Europska unija za 66 milijardi, Australija još za 88 Vjetnam za 7,7%, Bolivija za 8,8 milijardi i tu ima još mnoštvo toga. Ujedinjeni Arapski Emirati 5,5 milijardi, oni su bili u trećem, četvrtom mjesecu u Marini Gorka i tamo su potpisali da će u narednih šest godina investirati 5,5 milijardi u Skyway, dakle za izgradnju dionica i gradskog i vangradskog prometa. Do 1.7. To su nam rekli sada u Minsku, potpisano je oko 30 ciljanih projekata. Neke znamo, neke još ne, ne znamo iz povjerljivih razloga. Ali kada krenu gradnje i sve onda ćemo točno znati sve te projekte. Inače, gospodin Junicki je rekao na početku godine da bi bilo realno između 12 i 17 ciljanih projekata potpisati u 2017. godini. To je bilo u veljači u stvari kada su potpisali prve, prva tri ciljana projekta u Indiji. <coughs> Tako da, mislim da je ovo već sasvim dovoljno da bi se moglo ovaj, izaći van na burzu ovo smo vidjeli ovaj nije htio pokrenuti onda ćemo ga i zaustaviti e sad ako ste još tu ako mi neko još opet napiše da ili plus ili pet onda bi mogao reći neke novosti jer vjerujem da ljudima koji su već u ovom poslu i koji su me se naslušali i na webinarima i na e, seminarima u živo već znaju šta ću reći unaprijed ali ove informacije možda ne znate e, ove ovaj dana, hvala na feedbacku ove ovaj dana e, trebamo dobiti informaciju od danas su kompletirani e, člani upravnog odbora e, Skyway Capitala i trebaju odlučiti za desetju fazu. Dakle, ja mislim da ovaj tjedan ćemo dobiti informaciju. E, ono što ću vam sada reći, ovo su sve neslužbene informacije. Inače, znate da ja volim uvijek službeno, ali nikad dočekati te službene informacije, pa ću vam neslužbeno reći da je moguće da će u ovoj fazi diskont ići do 40% niže. Dakle, ako za... Danas za jednu dio, za 1 dolar dobijete 100 dionica, vjerojatno će biti prosjek 60 dionica u sljedećoj fazi. Sljedeća faza se očekuje između 1. i 15. osmog, a ono što je interesantno, da će se odlučivati za sljedeće faze i moguće je da budu spojene. Čak se priča od 11. do 15. faze da bude samo jedna faza, E, to će biti isto veoma interesantno zašto se to dogodilo <clears throat> pa to je bilo ono što smo već mi govorili negdje od trećeg mjeseca a, kada je došao onaj veliki investitor sjećate se iz Slovačke pa je investirao milijon i pol dolara sa privatnim avionom i Slovačke su išli u Minsk evo dogodilo se da su tri još veća investitora poslali pismo namjere gospodinu Junickom, e, gospodin Junicki je jednoga odmah odobrio, e, to će biti, ne znam u koji iznos, ali radi se o desetinama milijuna dolara, tako da, e, jedan je riješen. ima još dva sa kojima se trebaju naći, jedan od e, ta tri investitora želi sam izgraditi jedan ekotehnopark, dakle, malo je jači čovjek, tako da ova tri velika investitora će pokupovati nekoliko milijuna, nekoliko desetina milijuna dionica. E, mi znamo da od 60 milijardi za prodaju e, ostalo je još negdje oko 13 milijardi ovoga trenutka. Ako neće, ako u teoretski ako ne bi prodali dionice do kraja godine svakako će Skyway zaustaviti jer je Viktor Baburin neki dan izjavio da unutarnja burza kreće odmah na početku godine. Dakle, prvi ili drugi mjesec svakako kreće unutarnja mjenjačnica gdje će ljudi moći kupiti i prodati dionici, ali naravno ne po ovim diskontima što sada imamo. Dobra vijest je ta da će krenuti ciljani projekti i za nas koji želimo raditi mrežu, naravno to nije obavezno za sve, ako ste kupili nekoliko milijuna dionica, možda nećete željeti raditi mrežu. Jel? 25 do 35% investicije u ciljane projekte će ići znači, preko Skyway Capitala i ne znamo će ove druge dvije brokerske kuće zadržati, Skyway Invest i RSV, ali preko nas mi ćemo imati mogućnosti prodavati te ciljane projekte, znači ostavit će u crowd investing. To je zato jatko dobro, jer sljedeći 20 godina ako budete željeli raditi sa SkyWave, imat ćete posla. A naravno kasnije će se, još uvijek će se i graditi, dok bude svijeta. Tako da, čak su evo napisali neki ljudi da će biti milijunaša i od bonusa, znači koji budu željeli raditi, ekspert, top ekspert, jel? Tu se stvarno lijepo može zaraditi. I zadnja informacija što je Junicki sada izjavio, da od svih ciljanih projekata koje se budu prodavali, znači ovih 30 i sve ono što bude dalje, 20% profita će ići u dividende. Pa evo, za one koje vole računati, matematičara, imamo i dosta, moći ćete računati. Dakle, 20% profita ide u dividendu. E sad, treba vidjeti, uzeti što više ovaj dionica da imamo, pa ih ne prodavati odmah, naravno, nego tamo kad ode na 10-15 dolara. Onda ih lijepo možete i unovčiti, ali ja mislim da će i dividenda biti Zanimljiva za sve. Jedan od ciljanih projekata koji će sada krenuti je to se pregovara Novosibirsk. Tamo ima jako velikih problema. Što se tiče za prometa i za pametne gradove i za promet, tako da će se tamo isto ovaj sada vjerojatno potpisati neki ciljani projekt. E, neko da bi mogao kupiti dionicu u Skyway Capitalu, to je e, Skyway Capital je jedna e, kompanija u sklopu holdinga, mora se registrirati na web stranici, dakle treba imati nekog preporučitelja, sponzora, pozivatelja preko koga se može registrirati da bi bio u našoj grupi i onda sa svojom mail adresom i lozinkom se može prijaviti <gled> za svaku kupljenu dionicu odnosno pakete dionice dobijete ugovor na engleskom i na ruskom i kasnije e, dobijete certifikat prvo kada otplatite jedan paket u cijelosti da li ste ga uzeli na rate ili u komadu dobit ćete e, Dobit ćete certifikat od Skyway Capitala, ali on vrijedi 2-3 tjedna dok se novac ne preseli u holding. Kad se novac preseli u Holding, onda dobijete ovakav original certifikat, odnosno dobijete ga digitalnom obliku, ali ako želite za 10 dolara kliknite platite i oni će vam ga izraditi i poslati na vašu kućnu adresu. Svaki certifikat posebno je 10 dolara. Znači imamo broj certifikata, imamo broj dionica, ovdje se vidi da je izdano 60 milijardi, 130 milijona, 114 tisuća 950, nominalne vrijednosti 1 dolar, single class dionica. U novembru 2016. je to bilo negdje 26 milijardi, sad oni koji izrađuju certifikat znate da je negdje 46 i nešto, uskoro 47 milijardi milijardi dionica. Ova tri momka koja će investirati malo veću sumu, vidjet ćete uskoro čim oni to riješe da će se broj dionica i kako smanjiti. Tako da, evo, još imamo šansu reći svojim prijateljima, poznanicima za to. Kada se novac prebaci u holding, dobit ćete izvatek iz registra isto sa potpisom gospodina Junickog, to je isto jedan dokaz, znači da posjedujete te dionice. Na www.isin.com možete provjeriti Skyway, tako da se vidi da je znači, pripremljeno za izlazak van na burzu, jer ovo je... ta stranica vodi evidenciju o svim kompanijama koje su na burzu i koje se pripremaju van na burzu. Evo da krenemo sa paketima. Uh, sad vidim da je vrijeme prošlo. E, sa mjesečno dva put po 300 dolara, diskont je 110, još uvijek možete kupiti akcijski paket 87.000 dionica i za kao zahvalu dobit ćete jedan grm borovnice sa vašim nadpisom u Eko Parku. Inače, mogli smo se uvjeriti, tamo ima na tisuće raznih stabala vočki, jabuka, kruška i tako dalje. Dva put po 500 dolara mjesečno imate 125.000 tisuća dionica. E, evo ovako izgleda, znači natpis sa vašim imenom. Mi smo sad mogli birati gdje ćemo zabosti, tako da koji smo bili u Eko Parku. Četiri najpopularnija mala paketa, to su start plus košta 250 dolara i dobije se 250 250.000 dionica. Možete ga platiti odjednom, a možete na 9 rata. Prva rata je 50 i ostali 8 rata po 25 dolara. Zatim imamo senior paket koji košta samo 150 dolara više nego ovaj start. Nosi 42.000 dionica. Prvi mjesec. 50, 100 dolara, a još 6 mjeseci po 50, dakle 400 dolara. Steady paket, sve više ljudi uzimaju i njega, 135 tisuća dionica, košta 1000 dolara, 9 mjesečnih rata. Prvi mjesec uvijek ide duplo, zato jer je to paket, ako platite Prvi mjesec duplo dobijete ovaj bonus od 20.000, ovdje 3.700, ovdje 6 a na biznis paketu čak 54.000 bonusa. Dakle, biznis paket je 270.000 dionica, prvi mjesec 400 dolara i još 7 mjeseci po 200 dolara. Isti ti paketi imate ako ne želite prvi mjesec platiti dvostruko, znači mjesečno 25, 50, 100 ili 200, ali bonus ćete dobiti samo u tom slučaju ako budete uveli dvije osobe nakon plaćanje vaše prve rate. Dakle, ako ste danas 24.7. uplatili 25 dolara, onda imate do 24.8. vremena da dvije osobe uključite, moraju se, ne, mogu, ne vrijede vam oni koji su uključeni već rani, dakle moraju se uključiti i kupiti barem jednu ratu, sve jedno je koji paket, tada će vam se isplatiti ovaj dodatni bonus. Inotrans paket, jednokratnih 1000 dolara, možete ga uzeti više puta. Ako ga jednom uzmete, dobit ćete 115, na drugom paketu već dobijete 150 tisuće, a treći, četvrti, peti, deseti, dvadeseti, sve ako u roku 30 dana, dobivate 200 tisuća dionica. Dakle, tu je čak 200 diskont tako da se isplati ako netko planira više takvih paketa, isplati se ovaj paket još uvijek dobro uzimati. I dobijete jedan jubilani novčić kojega ću nam obećali poslati. Ako imate malu djecu koji nemaju 18 godina, na njih možete kupiti paket KID 9 mjeseci po 65 dolara, 64.350 dionica ili studenski 155.000 dionica, odnosno plus bonusi 216 tisuća dionica za 150 dolara mjesečno na 9 mjeseci. Sve te pakete vi možete vidjeti u back office, tako da ne moramo detaljno objašnjavati. Mjesečno na 10 mjeseci imamo 500 dolara mjesečno, to je 675 tisuća dionica, zatim 1000 dolara mjesečno, gdje dobijete 1.700.000 700 tisuća, 2500 mjesečno 4500 dionica. Da, ovdje ja imam staru prezentaciju, mislim da je 800 i nešto. Da, ispravit ćemo to, hvala Andreja. I ovaj 5000 dolara je 9500 dionica. Zatim imamo jednokratne uplate, znači za 5000 dolara dobijete 825.000 tisuća dionica, diskon 165 dobijete jedno drvo, u parku, znači u kovočku, za 10 dolara dobijate 1.800.000 dionica, za 25 tisuća dolara dobijete 4.750.000 dionica, i za 50.000 dolara dobijete... 10 milijuna dionica. Da, evo, ispravka za ovaj paket tu, ovo je mjesečno, 800 tisuća dionica dobijate za 500 dolara mjesečno, to ćemo ispraviti. I zatim imamo tablicu, za 15 dolara u tablici već možete kupiti, dobijete 375 dionica, pa za 30 dolara, 60, 130 i tako dalje. Sad ćemo početi i davati informaciju. Zadnji dan kad se bude mijenjao diskont, da si potrošite vaš share bonus iz ove tablice. Dakle, skupljamo taj share i što veći paket uzmemo, ovo je diskont, tako da si to možete znači, ovaj, e, uzeti. Ovo ovaj je jedan izračun, već smo ga više puta rekli, znači da smo Bitcoin uzeli recimo za 100 dolara prije 7 godina, danas bi imali od 2,5 do 3 milijuna, zavisi koja je cijena Bitcoina. Jel? Ja sam tu napravio izračun, to naravno jel, nije garancija, do 2020. ako bi cijena Skyway dionica otišla na samo 15 dolara, a vjerujemo da će biti jedno 150-200 ciljanih projekata prodano, pa je to sasvim realno moguće. E, Uzmimo paket od 10 puta 100 dolara mjesečno, znači steady paket 135 tisuća dionica puta 15 dolara, to je 2 miliona i 25 tisuća dolara. Neka dividenda bude samo 1%, to je 20 tisuća dolara godišnje, tako da mislim da je ovaj jedan steady paket realno za 3, 4, 5 godina da nekoj osobi osigura jednu solidnu mirovinu. Nismo uzeli Bitcoina, nismo Alibabu, Facebooka, Apple, možda netko je, ali znam da je većina nije. Sad ćemo još kompenzacijski plan, kratko. Dakle, ova kompanija nudi kompenzacijski plan, što nije obavezno. Ako vi nikad ne kliknete na kompenzacijski plan, vi ćete ostati klijenti i imat ćete sve beneficije, dionica, dividendi, moćete kupovati, prodavati, sve tako dalje. Ali ako želite surađivati sa kompanijom i pomoću je da se proširi, ona će vas nagraditi. Ako uključite osobe direktno, već kao partner, znači bez investicije, imate 15%. Znači ako vam partner uključi jedan novi suradnik uplati 100 dolara, vi ćete dobiti 15 dolara. Novac će biti na vašem računu u roku nekoliko minuta, dobit ćete e-mail da ste dobili od te i te osobe bonus i taj novac možete odmah koristiti za sebe, za kupnju dionica ili postati van na vaš bankovni račun. Od druge linije dobijate 4%, treće linije 2% i četvrte linije 1%. Ako idete na sljedeći nivo, investirali ste 100 dolara, našli ste dvije osobe sa 100 dolara, vi ste konzultant, evo u Makedoniji imamo već dva nova konzultanta, Makedonija nam je sada nedavno krenula, i ovom prilikom i njima čestitam. 15% na prvu liniju, 5% na drugu, 3% na treću, 2% na četvrtu i 1% na petu dubinu. Dakle, vrlo lako možete već imati bonuse do pete dubine. Ako dođemo do lidera, evo Svjetlana nam je postala 25. lider u našoj regiji. Čestitamo svim liderima. Sama riječ kaže, znači već je lider, voditelj grupe, sam je investirao, investirala 200 dolara, tri osobe sa 200 dolara, i vaša ukupna investicija sa prvim linijama iznosi 2000 dolara, vi postajete lider, dobijate proviziju do šeste dubine, i osim toga dobijate još 15% ekstra bonusa na share račun. Šta to znači? Taj novac nije dostupan za vađanje, nego možete kupiti, dionice ili Inotrans paket ili iz tablice. Dakle, ako ste skupili 1000 dolara, možete kupiti Inotrans ili kupite iz tablice. Zatim imamo master. Evo, ima četiri mastera u našoj regiji i njima čestitam isto. E, trebate imati tri lidera, 1000 dolara vlastite investicije i prva linija i vlastita minimum 5000 dolara. Master već dobija 15, 7, 5, 4, 3, 1 i do 9 dubine 0,5%. Eksperta još nemamo u našoj regiji, u Mađarskoj ih ima 3. 5000 e, dolara vlastite investicije, 3 mastera, od toga jedan master ne mora biti direktni, naravno da će biti e, i 10.000 dolara direktno i prva linija vidite, ekspert već dobiva do 20. dubine proviziju. I sljedeći nivo, za sada je top ekspert najveći nivo, trenutno ih ima 11 u svijetu, pola od toga je u Slovačkoj, naravno oni su najbolje napredovali, Top ekspert ima tri eksperta, jedan isto treći ne mora biti direktni, 10.000 vlastite investicije i 30.000 prva linija i e, vlastite investicije. Do 24. dubine dobiva, a prva linija 17, 7, 5, 4, i tako dalje do 24. dubine. E, još jedan super bonus, malo ćemo pojačati, da vidimo 80, može. Vi kao partner već ili lider master svejedno koji nivo imate, ako imate pet prodanih paketa u prvoj liniji, da li jedna osoba uplatila pet rata po 25 dolara ili pet osoba po 100, sve jedno je, osim 15% dobit ćete još 1% na to. Ovaj bonus se mijenja, znači prvog u mjesecu se nulira i onda opet skupljate do kraja mjeseca. Ako ste imali 10 prodanih paketa, tada ćete dobiti još 1%, znači 17%, a sa 20 ili više paketa dobivate 18%. Eksperti 19, top i top eksperti 20% ako vas je ovo možda zbunjivalo. Ono što je interesantno, kad ste napravili 10 paketa, tada će vam za ovih prvi 5 naknadno isplatiti još 1%. Isto vrijedi sa 20 paketa, za prvi deset će vam naknadno isplatiti 1%, to ćete vidjeti u bankingu i transakcijama da ste dobili taj bonus. Znači, ovo vrijedi za sve, isplati se direktno uključivati jer vam daje ekstra bonus. Evo napravio sam ovdje jedan ovakav kompenzacijski plan, to je prekopirano iz back office -a. ovo je sada precizno i točno napravit ćemo taj e, pdf pa ćemo poslati evo e, ja se nadam evo ispričavam se što sam malo odužio bilo je informacija i sve evo e, četvrtak u 19 sati u hotelu Srbija dakle prvi naš info u Beogradu evo bit ćemo u grupi ćemo i objaviti to je sada ovaj četvrtak Evo, ja vam se zahvaljujem na pažnji, javite se osobama koje su vas pozvale, ako se želite uključiti, tražite referal link, informacije, pratite nas u Facebook grupi, tako da budete u toku, ja mislim da su ove današnje informacije super i mene su oduševile. Želim vam svima puno uspjeha, i vidimo se na nekom sljedećem eventu a sljedeći ponedjeljak opet na ovome webinaru evo ugodnu i e, dobru večer vam želim Сегодня же вы можете стать очевидцами тестов 14-местного Юнибуса. В день посещения мариной горки нашей съемочной группой инженерами-испытателями подвижного состава осуществлялась проверка сборки резервных аккумуляторов на показания по пробегу, выяснялось соответствие расчетных показателей полученным. Говоря простым понятным языком, насколько хватит заряда батареи при движении в автономном аварийном режиме. Кроме этого проверялась динамика разгона и торможения Юнибуса мотор колесами, производилась отладка гидравлической тормозной системы с контролем показателей и характеристик, а также отладка, устранение неисправностей и проверка работоспособности всех систем транспортного средства в долгосрочной перспективе.